A počinje isplata takozvanog energetskog dodatka na mirovine. S nama u studiju Novog dana Silvano Hrelja, saborski zastupnik Hrvatske stranke umirovljenika. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv i srdačan pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Gospodine Hrelja, za sutra je najavljen početak isplate tog takozvanog dodatka. Pretpostavljam da oni koji ga čekaju dobro znaju o kojim je iznosima riječ. Je li taj dodatak mogao ili trebao biti veći? Taj dodatak može biti, to ovisi u proračunu, može biti veći, može biti češći, ali sve ovisi o punjenju proračuna. A čemu je ovisio ovog puta? Pa o broju korisnika, o također punjenju proračuna, jer treba razumjeti da se na neke artikle i smanjuje PDV, a PDV je temeljni punitelj proračuna i o tome doista ovisi. No ovako, mislim da su bili jednaki kriteriji u proljeće i da su sada jesenski kriteriji. Brojevi su nešto različiti. Naime, idemo tu sad spomenuti. Dakle, službeni podaci govore da bi sada taj dodatak u prosincu trebalo sjesti na račune 689.000 umirovljenika. Ali ovo će krenuti i sada će najprije dobiti 631.000 umirovljenika i isplatit će se negdje od 427 miliona kuna. Idemo samo spomenuti te iznose, oni su sada najveći 1200 kuna da, i najmanje 400 kuna. Za one koji imaju mirovinu ispod 1850 kuna, njih 80.417 to će biti 1200 kuna. Za one koji imaju mirovinu između 1850 i 2350, to će biti, a njih ima 114.395, bit će 900 kuna. Za one koji imaju mirovinu između 2350 i 3350, a njih ima 265.600 kuna. I na kraju, za one koji imaju između 3350 i 4360, je njih ima 171.703 i bit će to njima isplaćeno 400 kuna. Kad govorimo o ovom, dakle, umirovljenici s mirovinama do 1850 kuna, o kojem to iznosu govorimo? Bruto ili neto iznosu mirovine? Uvijek govorimo o neto primicima umirovljenika. Dakle, tu nemamo nikakve dileme. Treba samo reći da ovi preostalih 40.000 moraju dokazati svoje mirovinske prihode iz inozemstva. I, dakle, oni su naši umirovljenici, žive ovdje i da će svoj inflatorni dodatak ili energetski dodatak dobiti negdje između 15. prosinca i Božića, tu negdje tako. Koliko ima službeno danas umirovljenika u Hrvatskoj? Pa to je negdje oko 1.250.000 umirovljenika. Što je onda s ovom razlikom? Dakle, ako imamo 689.000 onih koji će primiti mirovine, dakle, svi onaj ostatak su iznad tog cenzusa za dobivanje, iznosa, odnosno iznad penzije od 4.360 kuna. Što je sa zapravo načinom na koji se došlo do ovog izračuna? Je li on bio vaš prijedlog, je li došao kao kompromis pregovora sa vladom? Na koji način se došlo do upravo ovog izračuna? Ja uvijek dajem sugestije. Zadnji put smo dignuli cenzuse da ne bi ljudi ispadali jer su imali usklađivanje mirovina. Dignuli smo predzadnji put za 100 kuna. Ovaj put je dignuto, s obzirom da je usklađivanje bilo 6,18, dignuto je svima za 250 kuna cenzus, dakle došli smo na 1850, ukupno sa 1500. I jedino je u ovoj zadnjoj kategoriji dignuto za 260 da točno bude za sve najmanje 6,18 usklađivanje, a za one najviše je to 250 kuna, puno veći iznos nego samo usklađivanje. Dakle, dobili smo veći obuhvat onih sa najnižim mirovinama, dok se smanjivo prema gore, se taj broj polako smanjivo. Što je sa usklađivanjem mirovina? Dakle, mnogi kažu, umirovljenici s kojim razgovaramo, da, dodaci su dobri, mogu pomoći, posebno kad je riječ o računima, energetskoj situaciji, ali realno
mirovine u Hrvatskoj su premale i dio ljudi živi na rubu siromaštva. Pa gledajte, 2400 ove godine primitka za one koji imaju mirovinu ispod 1800 kuna je daleko veće nego što su njihova postotna usklađivanja. Bez obzira što to postotno usklađivanje je na razini ukupno kumulativno 10% ove godine, 9% ove godine, to je puno više od nekih 170 kuna svaki mjesec, jer su kroz ova dva dodatka dobili recimo 2400 kuna. Dakle, kombinacija ta dva modela sigurno pomaže u vremenu krize. Dakle, usklađivanje po formuli kakva je, plus intervencije prema najsiromašnijima, onima koji imaju najmanja mirovinska primanja. Ovo nije idealan model, da se razumije. Mi imamo 20,000 naših umirovljenika koji primaju iz BiH, Srbije mirovine, i to su niske mirovine. I obećano mi je da kad bude sljedeći takav dodatak, da će i oni biti obuhvaćeni. U međuvremenu se radi razmjena informacija između mirovinskih sustava. Jer oni žive tu, troše ovdje, dakle, naši su porezni obveznici, dakle, i to je jedino što primaju iz inozemstva. Ali naši građani, naši umirovljenici. Imate li vi kao predsjednik, odnosno čovjek koji dugo godina vodio Hrvatsku stranku umirovljenika, sada ste saborski zastupnik, točan iznos, koja je to u ovom trenutku, dakle, koja će to sada u 10. mjesecu biti najmanja isplaćena mirovina u Hrvatskoj i koja je, recimo, najveća isplata? Gledajte, vi imate mirovine od 500 kuna. Neke stare poljoprivredne ili stare invalidske mirovine još prije 1999. godine. To ne možete mijenjati jer je to određeno po nekim zakonima prije. Vi možete samo na to nadograditi socijalu. Dakle, možete reći, to je nedostatno, dakle, idemo zaštititi ljude. Ima ljudi koji formalno primaju mirovinu od 500 kuna, dakle, ima. Manje od 100. Ima, malo ih ima, to nije onaj broj koji se statistički prikazuje da ih ima, ne znam, do 500 kuna, ne znam, 80,000, to su, ili do 1000 kuna 80,000, jer to su razmjene mirovine koje se nekom isplaćuju u inozemstvo ili ovdje, ali uz to imaju još ili dobivaju još izvana određene iznose. Ima ih negdje oko par tisuća koji su tako niske mirovine. Ali tu mirovinski sustav ne može pomoći. Dakle, on daje mirovine po određenim pravilima i one se usklađuju dva puta godišnje i sve. Međutim, nedostatak staža, neuplata doprinosa, to ne može niko nadomjestiti. Može samo zaštita najnižom mirovinom, što funkcionira od 1999. Dobro, dakle, godine. Dakle, rekli smo 500 kuna. Kolika je najviša mirovina u Hrvatskoj? Najviša mirovina je limitirana sa koeficijentom 3,8. Znači ako je sada prosječna 3,200, najviša može biti 3,8 puta veća, ali ona je... Koliko je to? To je otprilike 290 kuna puta godine staža. I ona ovisi koliko godina staža ima. Veoma je različita ako imate 45 godina staža ili imate 35 godina staža. I jedna i druga može biti najviša, ali je vezana sa godinama staža. Kolika je onda ona otprilike? Nemate jedinstvenu. Kao što nemate jedinstvenu najnižu, nemate ni jedinstvenu najvišu. Imate samo ograničenje, toliko je najviše po godini staža. Koliko to imamo i dole? To može biti iznos? Iznos, recimo, najveće mirovine u Hrvatskoj. Pa može biti tu negdje 11,000-12,000 kuna radničke mirovine. Što je sa saborskim mirovinama? Pa saborske mirovine mogu koristiti samo oni koji su bili prije 6. saziva saborski zastupnici. Poslije toga koalicijska vlada je to 2011. ukinula. Dakle, više nema novih saborskih zastupnika. Dakle, sve što je i to po odluci suda. Inače, nije bila namjera da bilo ko od tada prisutnih u sabornici prima mirovinu, osim ako se sjećate nekih koji su jedan dan otišli u mirovinu. Sjećamo se i takvim. To je bila namjera. Međutim, Ustavni sud je tada odlučio da, s obzirom da je njihova koža u pitanju, da to ne važi, to važi od tog dana naprijed, a ne unazad.
Evo, to je ta priča oko saborskih mirovina, ali činjenica da su one ukine, mada većina javnosti smatra da svi saborski zastupnici će dobiti saborske mirovine. Kad govorimo o mirovinskom sustavu, jedna od temeljnih reformi koja se spominje je pitanje mirovinskog sustava. Vidite li vi bilo kakvu naznaku da se nešto ozbiljnije namjerava ili želi promijeniti u mirovinskom sustavu? I želim s vama provjeriti još jednu informaciju. Je li točno da neki koji su uplaćivali uplaćuju u treći stup mirovinskog sustava, dakle to je dobrovoljni stup koji bi trebao stvarati prihode, je u posljednjim izračunima zapravo dobio umanjeni iznos od onog koji je upravo uplaćen sveukupno u taj treći stup zbog loših poslovnih rezultata mirovinskih fondova? Dobro, na prvo pitanje je odgovor da epohalnih reformi u mirovinskom sustavu neće biti. Nema se što napraviti jer ne postoji ogledni model koji bi radili, ali ima puno posla oko popravaka i ispravaka u mirovinskom sustavu. Što je sa idejom o privatnim mirovinskim sustavima? Dakle, ne da ono obavezno svi koji su zaposleni budu u državnim mirovinskim sustavima. Privatnim, sve to još na daleko, na dugom štapu. Mislim, podržali takvu ideju? Na dugom štapu. Mi, otprilike, oni funkcioniraju, privatni mirovinski sustavi će funkcionirati na principu obveznih mirovinskih fondova, dobrovoljnih mirovinskih fondova. Mi već to imamo praktički. Možemo gledati prednosti ili lošije strane tih sustava. Naime, sad u ovoj krizi, u inflaciji, u energetskoj krizi se pokazuje da su nešto stabilniji obvezni mirovinski fondovi koji imaju za garantirane prinose u obveznicama i tu vrijednost udjela u tim fondovima nešto sporije pada, doduše različito od kategorije do kategorije, dok kod dobrovoljnih mirovinskih fondova je značajan pad, s obzirom da oni žele veću zaradu i imaju veće ulaganje u dionice, a dionice su vrlo nestabilne danas na tržištu i to je veliki rizik u kojem se gubi i dobiva. Dakle, za najmanji rizik je prvi stup, a drugi i treći stup su izloženi rizicima. Još neko privatno osiguranje mirovinsko i tako, mislim da ne bi donijelo ništa novo, neko novo ponašanje na tom području. Za jedno, drugo i treće, dakle i za drugi stup i za treći i za neko buduće privatno, bi trebalo osmisliti dugoročne projekte. Tu je vlada pozvana i nadležno ministarstvo, dugoročne projekte razvoja Hrvatske koji na dugi rok vraćaju uloženo. Recimo hidrocentrale, luke, plovni putevi i tako dalje. Smatrate li vi da mirovinski fondovi dobro rade ili da ima problema, posebno kada je riječ o prihodima ili prinosima u dobrovoljnim mirovinskim fondovima? Gledajte, to sada još uvijek spašava država sve prinose, s obzirom da na 5000 daje 15% potpore da se ide u dobrovoljne mirovinske fondove i svi fondovi, bilo obvezni ili dobrovoljni, funkcioniraju na dugi rok. Na kratki rok, onaj koji je jučer uletio, njemu ono što uplaćuje pada zajedno sa subvencijom države. Na dugi rok to je manje. Manje su te razlike. Dakle, dugoročnost ulaganje je nešto što je imanentno mirovinskih fondova i to treba poštivati, što znači da kad prođe ova kriza, oni će imati svoj uspon. I pitanje za kraj, ono što bi vas vjerojatno pitali umirovljenici, a to je da je, ako je usklađenost na godišnjoj razini mirovina 9%, a inflacija je 13%, znači li to da na kraju ove godine umirovljenici realno imaju manje mirovine nego što su imali prošle godine? To znači, to se odnosi i na radnike, to vam i makroekonomisti govore da teško da neko može toliko štampati novca da prati inflaciju, da je krizni period u kojem svi trebaju malo racionalizirati svoje ambicije, sve to skupa, a bit će veći pad
s obzirom na prihode po ovim energetskim dodatcima, bit će veći pad vrijednosti većih mirovina u odnosu na manje, mislim, u raspolaganju onoga što imaju na godišnjoj razini. Što otprilike znači da ukoliko ovo potraje, bi trebali ovi dodaci biti češći i žešći. Hoće li biti? Kažem, opet se vraćam na početak ovog našeg razgovora, treba vidjeti punjenje proračuna. Naravno da ono što ja doživljavam u parlamentarnoj većini je da nikad nije bilo upitno razmišljati koliko se može dati građanima, pogotovo umirovljenicima, možda čak i promjenom modela da se vide baš prihodovni cenzusi po članu obitelji i kad su osobe samci, dakle i tu bi se nešto moglo sa određenim kriterijima povećati onima najsiromašnijima, jer svi moramo ovo preživjeti. Najsiromašniji nisu krivi zato što su siromašni, jer nisu imali sreće da imaju puno staža, kasno se zaposlili, loše poslodavce, ili pak su i sami gradili nekretnine, a uplaćivali malo doprinosa kao obrtnici. I jedno političko pitanje za kraj. Recite. Kako vi vidite ovakvu naslovnicu? Recimo, tajna prvih 12 milijuna jedne umirovljenice koja se zapravo bavila ili bavi tekstilnim poslom. Mislim da se ona nije bavila time, da je to sve smišljeno u drugom mozgu, i naravno da to sve skupa iritira. Jer ljudi odmah misle da je to uzeto iz proračuna, uzeto je iz jedne firme, za što nema nikakvog opravdanja. Špekulacije su uvijek u normalnom svijetu jako oporezive, a ako su špekulacije na račun državne firme ili da od te špekulacije neko dobije osobnu korist, onda je to vrlo kažnjivo i to treba procesuirati najviše moguće. Dakle, nedopustivo ponašanje. Nije moje da se bavim i da ganjam vještice, ali imam svoj osobni stav da je to bljak. I za kraj, ako oporba zatraži osnivanje istražnog povjerenstva o INI, kakav će biti vaš stav kao dio parlamentarne većine? Hoćete li podržati ideju da se o INI osnuje istražno povjerenstvo? Ako vam je ovo toliko bljak i smatrate da je to nedopustivo? To je bljak, međutim, vi morate isto procedure poštivati. Dok traju istražne radnje, istražno povjerenstvo nema šanse. A drugo, ako je kasno istražno povjerenstvo, ko što se ja bio sudionik u istražnom povjerenstvu o Imunološkom zavodu, kada je sve opožareno, kada je sve potaracano, onda možete zaključiti šta god hoćete, ali opet ti zaključci će doći u parlamentarnu većinu i oko toga će biti natezanja. Dakle, to nije efikasan. To je na neki način ukazivanje prema javnosti i stvaranje javne klime da se to sve skupa osudi i da se to ne događa. Međutim, jedino pravosudni organi i istražni organi su mjerodavni da to učine. Moja poruka je sljedeća svim građanima. Neka suci sude po pravu i zakonu, ne radimo oko nekih afera, radimo dnevno političke događaje koji nam zamagljuju vid u odnosu na lošu kvalitetu života u kojoj mi živimo. Gospodine Hrelja, hvala vam na razgovoru. Naravno da se nadam da ćemo o mirovinama razgovarati češće i da će biti i boljih vijesti za umirovljenike. Hvala vam za sve. Hvala vama.